Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Večerašnji gost u našem studiju je glavni tajnik Hrvatskog olimpijskog odbora Josip Čop. Gospodine Čop, dobro vam večer, dobrodošli u naš studio. Dobro večer, hvala na pozivu. Koristim priliku da, gostujući na našoj i vašoj televiziji, pozdravim sve suradnike koji su zaista napravili da mukotrpan posao da sportska televizija saživi i nadam se da će ona pokazati svoju svrhu u budućnosti. Hvala vam na lijepim željama. Danas je inače i 50. dan emitiranja sportske televizije. U tih 50 dana 50 sportova je našlo mjesto na našoj televiziji. Pa evo, kakve su prve reakcije nacionalnih sportskih saveza? Pa reakcije su zaista pozitivne i dobre. Međutim, ja ne volim pričati ako nemam i pravih informacija, pa ću u tom smislu kao jednu točaka dnevnog reda kolega tajnika Nacionalnih športskih saveza i stručnih službi Hrvatskog olimpijskog odbora kojeg planiram u prvoj polovici 6. mjeseca upravo i razgovarati sa predstavnicima nacionalnih saveza. Biti će netko iz sportske televizije da na licu mjesta čuje, ali apsolutno svi utjeci su više nego dobri, pa i same činjenice da je do sada ili da se do sada događalo da jedan sport na televiziji prođe 10 godina da ga se ponovo vidi. Eto, u 50 dana na našoj sportskoj televiziji je bilo 50 različitih sportova. Samo govori u prilog tome da je sportska televizija zaista u funkciji sporta i sportaša. Sportska televizija je jedinstven projekt u svijetu. Zapravo Hrvatski olimpijski odbor je prvi olimpijski odbor koji je pokrenuo nešto ovakvog značenja. Pa imate li vi nekakve informacije, planiraju ili možda neki drugi međunarodni olimpijski odbori u svijetu sličan projekt ovome? Pa eto, ja ću iskoristiti ovu priliku da se pohvalimo. Možda će to procijeniti neko da je sebično. Međutim, Hrvatski olimpijski odbor je prvi od olimpijskih odbora u svijetu koji je napravio svoju televiziju koja je 100% vlasnik. Postoji informacije unatrag nekoliko tjedana da Olimpijski odbor Francuske želi napraviti isto to. Oni su se, koliko znam, i najavili. Ima najava i nekih drugih olimpijskih odbora jer mislimo i vjerujemo i sigurni smo zapravo da je to jedinstveni projekt jednog olimpijskog odbora koji će, nadamo se, biti i obrazac i drugim olimpijskim odborima jer promovirati sport i sportaše preko televizije Olimpijskog odbora zaista predstavlja presedan u svijetu medija. Osim sportske televizije, u posljednjih nekoliko mjeseci pozornost javnosti zaokupljalo je i zapošljavanje naših ponajboljih sportaša u Hrvatskoj vojsci. Pa zašto se na takav jedan model toliko čekalo, budući da je u svijetu već poznata stvar, ili da postoje slični projekti? Pa ja moram reći da Hrvatski olimpijski odbor kontaktira sa Ministarstvom obrane Republike Hrvatske već unatrag više od 6 godina. Nažalost, kada pogledamo unatrag 6 godina, to je znači bila negdje oko 2004-2005 godina. Vi znate da je rat u Hrvatskoj završio 1995. Da je normalno Ministarstvo oružanih snaga Republike Hrvatske trebalo jedan vremenski period da se ustroji. Ono se i profesionalizirala, tako da jednostavno je trebalo proteći vrijeme da se neke stvari izmijene. Oni su se izmijenili i to je rezultiralo potpisom sporazuma između Ministarstva oružanih snaga Republike Hrvatske i Hrvatskog olimpijskog odbora u 12. mjesecu prošle godine, što je opet do konca 2010. godine rezultiralo da je 20 sportaša, vrhunskih sportaša, da se je zaposlilo u Ministarstvu obrane kao djelatne vojne osobe. Mi procjenjujemo da je to izuzetno značajan doprinos i Ministarstva obrane i Hrvatskog olimpijskog odbora, jer i same činjenice da možda između 3 i 5% hrvatskih sportaša može osigurati svoju egzistenciju baveći se sportom, a preostali 90% ne, možete samo zamisliti što to znači. To je značilo zapravo da ti sportaši koji ostvaraju izuzetne sportske rezultate na velikim sportskim natjecanjima, među ostalim na olimpijskim igrama, da ostvare olimpijske medalje i njima se je sada stvorila mogućnost da kao djelatne vojne osobe imaju ipak osiguranu jednu egzistenciju i da se zaista mogu posvetiti onime što najbolje znaju, a to je bavljenje sportom. Rekao bih još jednu informaciju, jednu činjenicu da smo mi neprestano u kontaktu sa predstavnicima Ministarstva oružanih snaga. Moramo još jedanput istaći zahvalnost svima njima
što imaju taj senzibilitet da prepoznaju važnost jednog ovakvog zajedničkog projekta i ono što smo za sada dogovorili da i do kraja ove 2011. godine još narednih 10-ak vrhunskih sportaša da se zaposli u redove Ministarstva oružanih snaga Republike Hrvatske. Planirate li možda slične aranžmane i sa Ministarstvom unutarnjih poslova ili sa Ministarstvom financija? Da, iskustva naših okolnih zemalja kao što su Italija, Austrija, Njemačka govore o tome da je tamo oko 75% vrhunskih sportaša zaposleno upravo na taj način, bilo u Ministarstvu oružanih snaga, bilo u Ministarstvu unutarnjih poslova ili u Ministarstvu financija u dijelu carina. Poslani su dopisi, ostvareni su kontakti i mi vjerujemo da kao što je Ministarstvo obrane imalo taj senzibilitet da će ga pronaći i Ministarstvo unutarnjih poslova, isto tako da će taj senzibilitet pronaći i Ministarstvo financija, jer ako mi svi govorimo da je sport najvažniji izvozni proizvod, odnosno onaj koji najviše promovira Hrvatsku, dajmo mu i pružimo mogućnosti mladim sportašima da nešto ostvare, pogotovo oni koji nisu u prilici da tijekom svoje karijere osiguraju svoju egzistenciju i svoju budućnost. Hrvatski olimpijski odbor je i u vrijeme recesije poslovao pozitivno. Na čemu ste sve štedjeli? Je li itko ostao zakinut? Pa ne, eto, ja moram reći da ako se pogleda proračun Hrvatskog olimpijskog odbora koji je negdje oko 123 milijuna kuna, da on spada recimo u 500 srednje velikih firmi u Hrvatskoj i da je možda jedna od rijetkih koju je poslovnu i financijsku godinu završila bez ikakvog minusa. Mi smo i imamo dobre odnose sa Vladom Republike Hrvatske i sa Ministarstvom financija, isto kao što to imamo i sa našim matičnim ministarstvom koje zaista prepoznaju važnost sporta i kada god nešto zaškripe, oni nam izađu u susret. Obzirom da je u jednom trenutku postala bojazan za realizaciju programa u 2010. godini, ja sam održao sastanak sa svojim kolegama iz Nacionalnog saveza. Mi smo manjili proračun za 10%, ali na način da su one manje prioritetne programske aktivnosti, da ih nisu trebali odraditi. Završili smo godinu pozitivno i odlukom Skupštine u 4. mjesecu mi smo jedan dio sredstava pozitivno prenesenih u 2011. godinu ponovno odlučili da vratimo nacionalnim savezima, ali želim vas uvjeriti da niti jedan sportaš, niti jedna programska aktivnost, sportska aktivnost nije umanjena i da su svi sportaši prema dogovorenim planovima otišli na sva sportska natjecanja. Nakon problema sa golferskim i odbojkaškim savezom trenutno nema novih naznaka stečajeva i izbacivanja iz Olimpijskog odbora. Je li trenutačna situacija sa novonastalim, novoformiranim savezima stabilna? Pa je, stabilna je s time da ipak između Hrvatske odbojkaške udruge i Hrvatske golf udruge postoji jedna mala razlika. Hrvatska odbojkaška udruga je priznata od Europske odbojkaške federacije, dok to Europski golf federacije nije učinila sa Hrvatskom golf udrugom i to je ta mala razlika. I zbog toga mi pokušavamo učiniti sve da se i to što se tiče golfa desi. Ali eto, sve one programske aktivnosti koje su planirane za odbojkašku udrugu mi izvršavamo. Ne što se tiče golfa, ali ne zbog toga što smo mi to krivi, zato što postoje određeni problemi koji su utjecali na to da Hrvatska golf udruga još nije verificirana od strane Europske golf udruge. Hrvatski nogometni savez je definitivno jedan od najvećih i najistaknutijih saveza. Pa pratite li upravno pravne prijepore u Nogometnom savezu? Kakvo je vaše mišljenje? Pa, normalno da pratim. Vi znate da sam ja u Hrvatski olimpijski odbor došao sa mjesta glavnog tajnika Hrvatskog nogometnog saveza, da sam bio profesionalni nogometaš, prema tome po nekakvom defaultu me te stvari interesiraju. Međutim, ono što bih želio istaknuti da ovi upravno-pravni problemi koji se javljaju se trebaju rješavati na razini samog nacionalnog saveza. Dakle, vrlo često se miješa uloga Hrvatskog olimpijskog odbora kao nekakvog inspekcijskog, kontrolnog ili nadzornog tijela. Hrvatski olimpijski odbor nema tih ingerencija. Te ingerencije ima prema zakonu onaj koji je zakon i donio, dakle Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta. Ono što Hrvatski olimpijski odbor će uvijek učiniti, a to je kada ovakvi prijepori, ovakvi upravno-pravni ili neke druge situacije u bilo kom nacionalnom savezu dovedu u pitanje funkcioniranje i odlazak samih sportaša na natjecanje. Dakle, nas ne interesiraju upravno-pravni ili neki drugi
problemi unutar nacionalnog saveza, ali kada bi oni ugrozili odlazak bilo koje reprezentacije ili bilo kojeg sportaša na bilo koje sportsko natjecanje, tada tu treba intervenirati Hrvatski olimpijski odbor, jer naša briga su sport i sportaši, a nacionalni savezi sami trebaju rješavati ove probleme. Tim više što želim reći da Hrvatski olimpijski odbor ni u jednom nacionalnom savezu nije birao tijela koje predstavljaju i zastupaju nacionalni savez, niti birao ljude koji su u upravnim odborima ili skupštinama. Prema tome, on nema niti prava miješati se u stvari koje se dešavaju unutar nacionalnog saveza. Koji su po vama trenutačno najveći problemi hrvatskog sporta? Je li to sustav financiranja, skromna baza, objekti? Pa za ovako važna pitanja koje ste sada vi postavili zapravo trebalo bi možda i više sati ili više dana razgovora i rasprava. Ne mogu se problemi koje ste spomenuli locirati na ova 3 područja jer ih ima još jako puno. Raditi u sportu je isto kao raditi u bilo kojoj firmi i ukoliko nema kvalitetnih ljudi, niti jedan problem se neće riješiti. Kompleksno pitanje, dakle, nigdje nije kriv ili nigdje nije eksponiran samo jedan od ovih problema koje se istakli, oni su sve vezani za nekakav sustav. Ono što je zapravo osnovno to je da se mi u sportu premalo bavimo nekakvim istraživanjima, jer evo, na primjer, nekakvog sustava natjecanja u nogometu, govori se već 20 godina, promijenilo se, ja mislim, 13 sustava natjecanja, a niko se nije sjeo i rekao, ok, ajde da vidimo koje su komparativne prednosti ili mane jednog od njih, odnosno svih 13, pa se na temelju jedne stručne analize tada mogu donijeti i stručni zaključci zašto Liga 10 ili Liga 12 ili Liga 14 ili Liga 54. Razumite, to je problem kojeg ja ovako mogu locirati u sportu i kada bismo se mi malo više pozabavili tom jednom znanstvenom djelatnošću, sigurno da bismo mogli izvući puno više zaključaka, ne bismo lutali u nekakvom prostoru u kome postoji i ili ako zbog, razumijete, evo, to je nekako i odgovor zapravo na ovo pitanje koje ste vi postavili. Koliko vi zapravo očekujete hrvatskih sportaša u Londonu? Evo recimo USA Today nam je već dodijelio rekordnih 6 odličja. Oni su nam prognozirali medalje Blanke Vlašić, vaterpolistima, rukometašima, 4 na Pariće, jedriličarima 2. Je li to po vama realno ili nije? Pa, gledajte, u sportu i kao i u svakom poslu treba imati ambiciju. Naša ambicija je da u London ode više sportaša koji će nastupiti nego što je to bilo u Pekingu. U Pekingu ih je nastupilo 101. Mi se nadamo da će u Londonu nastupiti više. U Pekingu je osvojeno 5 medalja. Eto, USA Today planira da će ih Hrvatska osvojiti 6. Sportovi koji ste spomenuli jesu sigurno u krugu kandidata, međutim, ovdje su oni zaboravili ipak i neke respektabilne sportaše koji sigurno mogu isto tako konkurirati za medalju, kao što je to Perković, kao što su to tekvandaši, kao što su to streličari, kao što su to gimnastičari, dakle, koji su iznenadili u Londonu. Ako osvojimo 5 ili više medalje, bit ćemo i više nego zadovoljni. Mislim da je to za ovako malu zemlju kao što je Hrvatska strašno veliki uspjeh. Ne želimo niti jednom od naših sportaša stvarati teret i breme na leđima. Normalno je, svi očekujemo da daju svoje i ostvare sve najbolje rezultate na olimpijskim igrama, ali olimpijske igre kao i svako natjecanje je tako da oni od kojih se očekuje medalja kao nekakav sigurni dobitak znaju ne ostvariti je, a oni od kojih se zapravo ne očekuje da je ostvare. Ja vjerujem i siguran sam da će tako biti u Londonu. I za kraj, kako ste zadovoljni načinom na koji sponzori prate hrvatski sport i Hrvatski olimpijski odbor? Pa ja moram reći da vrijeme u kojem živimo, to je vrijeme recesije i ekonomskih problema, nije imalo refleks na Hrvatski olimpijski odbor. Neka to ne zvuči neskromno, ali zaista sponzori su u Hrvatskom olimpijskom odboru prepoznali jednog respektabilnog partnera sa kojima žele ući u posao jer znaju da novac koji ulažu u hrvatsku budućnost, u hrvatski sport, u hrvatsku prepoznatljivost u Europi i u svijetu i sa velikim zadovoljstvom zaista moram reći da naša stavka u proračunu kada se govori o našim periodima marketinga nije pala, nego dapače da je i jednim, ajde rekao bih, ne velikim, ali sigurno značajnim dijelom i porasla. Gospodine Čop, najljepše vam hvala na gostovanju. Hvala vama.